Sveti Nikola, kojeg danas slavimo, cijeni se u cijelome svijetu. Kako i ne bi, kad je zaštitnik pomoraca, djevojaka, siromaha, studenata, farmaceuta, pekara, ribara, zatvorenika, trgovaca, putnika, otoka Sicilije, Pariškog sveučilišta i mnogih gradova diljem svijeta. No ponajviše, Sveti je Nikola zaštitnik i miljenik djece. Svake godine djeca ostavljaju čizmicu na prozoru i iščekuju jutro da vide jesu li bila dobra cijelu prošlu godinu i dobila dar, ili pak šibu od krampusa od kojega svi strepe. Sveti Nikola bio je ranokršćanski biskup koji je živio u 4. stoljeću. Bio je bogat, dobar, hrabar, ali njegova je najpoznatija vrlina velikodušnost. Legenda kaže da je otac triju siromašnih kćeri odlučio trgovati njihovom ljepotom kako bi im skupio miras. Sveti Nikola doznao je za tu nakanu, te mu je u noći ubacio kroz prozor vrećicu sa zlatnicima. Kada je ubacivao novac za najmlađu kćer, vidio je da ga njezin otac čeka. Domislio se, popeo na krov i zlatnik je ubacio kroz dimnjak. Kako su se na otvorenom ognjištu sušile čarape, zlatnici su upali u njih. Otuda dolazi stavljanje darova u čarape ili čizmice i legenda o Svetome Nikoli koji spušta darove kroz dimnjak. Prema narodnom vjerovanju, Nikola je činio čudesa. Jednom je ozdravio dijete, zatim smirio more kako bi spasio mornare. Potpuno izmoren od predana rada, umro je u Turskoj 6. prosinca 327. godine i uskoro je proglašen svetim.